Ja sam Alex Lazić Aleksandar, bili upoznati komičar ili ti ga Podravski Zagorec. Evo došao sam s tim šumsku vilu u Buglovec. Emisiju podcast koja ide vtork ili ti za one s književnog govornog područja utorak. I gledajte nas, kaj se tu sve događalo, bilo je svega i svačega. Ne te požalili ako te gledali. Živjeli, svi skupa.